Brončana Bista Meštrovićeve majke nastala je 1909. godine, za vrijeme drugog umjetnikovog ljetovanja u Otavicama, u fazi kada je živio u Parizu. Na temelju ovog portreta kasnije će nastati skulptura čitave figure. Majku u punoj figuri prvi je puta oblikovao 1908. godine. Grubo lice, oštrih crta i ozbiljnog pogleda, uokvireno je tradicionalnom maramom koja skriva kosu razdjeljenu po sredini. Bore na čelu već su primjetne, iako se ne radi o staroj ženi. One su posljedica rada na polju i nemilosrdne izloženosti suncu. Skupljena usta pokazuju odlučnost i šutnju dalmatinskih žena koje se ne žale na svoj mukotrpni život. Baš je zato Meštrovićev portret majke portret tipične žene te sredine i vremena. Čak i odabir bronce kao materijala odgovara karakteru prikaza. Ona je istovremeno tamna i trajna, otporna i plemenita. Zrcalno-simetrična kompozicija u formi romba ostavlja dojam stabilnosti i čvrstoće. Os simetrije geometrijski je stroga i odgovara prikazanom karakteru. Odlučnost, nepokolebljivost, snaga. Međutim, Meštrovićeva mati nije hladna, Njezine oči i čitavo lice zrače skrivenom toplinom koju djeca Dalmatinske zagore znaju prepoznati.